Ples je univerzalni jezik koji ne poznaje kulturne i nacionalne granice. On je umjetnost u kojoj je čovjek autor, sredstvo, a i samo umjetničko djelo. Svi imaju pravo plesati, a upravo za to se zalažu naši današnji gosti. To su Slađan Livnjak. Slađane, dobrodošao. Hvala. I Iva Nerina Sibila, pozdrav. Dobar dan. Evo za početak, Nerina, dakle ti si plesna umjetnica, inicijatorica i osnivačica integriranog kolektiva u kojemu nastupaju i osobe sa invaliditetom. Možeš li reći nešto o nastanku tog kolektiva i čime se vi točno bavite? Pa mogu, da. Znači, počelo je zapravo u Zagrebu prije 3 godine kada je moja kolegica Amela se vratila iz Barcelone. Ona je plesačica, kulturna menadžerica i tamo se zapravo susrela sa ovakvom vrstom plesa, dakle integracijom osoba sa invaliditetom i plesača bez invaliditeta. I ona je počela dovoditi strane pedagoge ovdje u Zagreb i raditi na tim radionicama u okviru Zagrebačkog plesnog centra. Ja sam došla na jednu tu radionicu, mislim da je to bilo prije 2 godine i vidjela sam da je to sad nešto zaista zanimljivo i da je sada zapravo trenutak i da se našla jedna grupa polaznika, jedna grupa plesetom i bez i da bi to mogli raditi u sklopu plesnog centra koji je potpuno prilagođen, skoro potpuno prilagođen, ali dovoljno prilagođen osobama s invaliditetom, da to možemo raditi na kontinuirano. Zapravo imala sam nekakva iskustva od prije u takvoj vrsti rada i tako smo počeli zapravo kontinuirano prije 2 godine prvo samo sa radionicama i edukacijama, a onda dakle nekakvim istraživačkim radom i onda pomalo sa izvedbenim materijalima, dakle prema predstavama. Slađane, ti si od početka član kolektiva, ali to nije tvoje prvo plesno iskustvo. Možeš li reći kako si se ti počeo baviti plesom? Tako je, da, to nije moje prvo plesno iskustvo. Zapravo sam se počeo baviti plesom u svojoj osnovnoj školi gdje sam zapravo napravio plesnu skupinu koja se zvala GSG. Zatim sam se priključio u Centru za odgoj i obrazovanje Dubrava gdje danas radim u plesnu skupinu Nikoline. Tamo sam plesao 5 godina dok sam on se školovao, zatim 4,5 godine tijekom studiranja gdje sam koreografirao i danas radim u toj školi pa sam i voditelj i koreograf plesne skupine Nikoline. A možeš li reći na koji je način tvoje sudjelovanje u kolektivu, ukoliko je ono bilo različito ili na koji je način formiralo tebe kao plesača? Pa da, zanimljivo pitanje. S obzirom da sam prije nego što sam počeo plesati u MRC-u s Nerinom i sa ostalima, sam plesao jazz dance, sad plešem suvremeni ples. I zapravo moram reći da je Nerina meni otvorila nekakve nove vidike glazbe, prostora, tijela i samog plesa općenito. Nerina, rekli smo da kolektiv okuplja ljude sa invaliditetom, ali i one koji nisu. Možeš li reći kojom se onda vrstom, dakle to nije samo rehabilitacijski ples, koja je zapravo to vrsta plesa? Ne, to uopće nije rehabilitacijski ples, to je suvremeni ples. Mi se bavimo suvremenim plesom, što znači nije jazz dance, nije show dance, nije balet, nije ono što vidim što je ples sa zvijezdama, dakle nije ta vrsta plesa, nego suvremeni ples je zapravo kazališna forma, suvremena kazališna forma u kojoj je tijelo, u kojoj se izričaj i ekspresija ide kroz tijelo i otvorena je zapravo istraživanju i otvorena je individualnom pristupu, dakle pojedinačnoj ekspresiji, naravno suvremene, dakle uvijek pokušava naći nešto novo. Možda bi naš pristup tome kako uključujemo osobe odnosno plesače, izvođače sa invaliditetom mogla opisati kao ako zamisliš nekakvu kazališnu predstavu koja igra na primjer u ZKM-u ili TD-u, koja je dakle suvremena u izričaju i koja ima nekakav ansambl. Ali sada su 2 ili 3 glumaca, izvođača, osobe sa invaliditetom. Jedan je u kolicima, jedan ne vidi dobro. Međutim, predstava se ne bavi njihovim problemima, nego igraju to što igraju. E sad, naravno, stvar će biti u tome da će i redatelj i sama estetika onda biti drugačija, jer tu imamo nekoga u kolicima ili imamo nekoga koji se kreće drugačije, ali sama predstava nije o tome. Oni su izvođači zato što su dobri izvođači. O tome se na taj način pokušavamo sada raditi i zapravo osmisliti ono što želimo raditi. Zato što su ti ljudi koji su dobri, zanimljivi izvođači, koji mogu zapravo pomaknuti nekakvu granicu poimanja, koreografije, tijela, izvedbe, gledanja plesa i tako dalje. Slađane, ako se ne varam, vaše su koreografije zadane
i dopuštaju minimalno improvizacije. Koliko je zahtjevno savladati takve koreografije i kako izgleda taj proces uopće? Pa zapravo čak i nije toliko zahtjevno, s obzirom da se jako dobro razumijemo i da Nerina kao koreograf i voditelj zna i posluša ono što mogu, što ne mogu, ali uvijek ide do maksimuma i zapravo ide pogledat koliko ja to mogu, iako možda ja mislim da ne mogu. I to je ono što zapravo je nešto što mene čini, idemo dalje, idem dalje raditi s njima, jer mi je zapravo totalno neko novo iskustvo, a proces samog toga je zapravo ovisi o koreografiji. Nešto je trajalo kraće, nešto je trajalo duže, tako, ovisi. Ali u svakom slučaju pomičeš granice onoga što misliš da možeš ili ne možeš. Da, ali ne sam, uz pomoć svih u IMRC-u. IMRC je za sada jedini hrvatski kolektiv ovog tipa. Kakva je situacija u inozemstvu i postoji li vani interes za tu vrstu umjetnosti u koju su uključene i osobe sa invaliditetom? Da, apsolutno, apsolutno. Ja sam se prvi puta, odnosno u Europi i Americi su profesionalni ansambli, govorimo o plesu, koji su krenuli raditi na ovaj način, kreću negdje krajem 80-ih. I od tada zapravo to raste na razne načine. Neki koji rade na ovaj način da jednostavno uključuju, drugi koji se baš tematiziraju invaliditet i to ide stvarno jako, jako daleko i vrlo radikalno i vrlo provokativno, jer se time zapravo postavlja puno šire pitanje, ne samo ko može plesati i kako može plesati, nego ko ima pravo na izvedbu, ko ima pravo na javni prostor, ko ima, na koji način ćemo uključiti stvarno široko realitet suvremenog društva u javni prostor i staviti pred gledatelje. Jer ipak živimo u društvu koji isključuje jako puno ljudi, čini mi se sve više i više. I o tome se na neki način radi. U Hrvatskoj postoje grupe osoba, mislim ti ćeš znati više o tome, osoba sa invaliditetom i gluhih i slijepih. Da, znam da postoje 3 trenutačno. Postoji u Rijeci grupa Magija koja okuplja plesače sa cerebralnom paralizom. A ono što mi želimo zapravo napraviti je stvarno uključiti. Da. Sva oštećenja zapravo uzimamo u obzir. Pa da. Ne selektiramo oštećenja. Da. Ne selektiramo. Da. Nego tražimo zapravo izvođače koji imaju drugačiji pristup realnosti, drugačije tjelesno iskustvo. I meni onda koreografu to je izuzetno zahtjevno i izuzetno provokativno, jer svako to tijelo ima potpuno zapravo svoju drugačiju metodologiju. I zahtjeva drugčiji pristup. Apsolutno, drugačiji pristup, ali onda ono što ponudi je nešto što je potpuno neočekivano. Isto tako, međutim sad evo kod nas se zapravo to sve više pokreće, ali vidim da se i u regiji, i u našoj regiji, u susjednim zemljama, da je to jedan pristup koji jednostavno mora početi postajati paralelno sa svim drugim. I evo, kaskamo za Europom kao inače, ali pristižemo. Trudimo se. I evo pri kraju, samo bih vas još molio da kažete par riječi o radionicama. Dakle, koliko sam shvatio, one su otvorene za sve. Tko se može priključiti? Što treba čovjek napraviti da bi sudjelovao u vašim radionicama? Pa treba doći. Imamo dinamiku radionica jedanput mjesečno, zadnji vikend u mjesecu. Znači, krećemo u Zagrebačkom plesnom centru, subota, nedjelja, zadnji u veljači, to je negdje 22. ili ovako nešto. U 11 sati jednostavno treba doći. Ono što bi voljeli da se ljudi prije mailom najave, znači treba posjetiti sajt Zagrebačkog plesnog centra, najaviti čisto da vidimo koliki je broj ljudi. I apsolutno su otvorene, ne plaća se ništa, mi ne naplaćujemo ples i dođu i nek vide, svako je stvarno dobrodošao, neka vide da li ih je to zanima i šta mogu dati. Odlično. Evo, nadam se da ćete imati i novih polaznika. Puno vam hvala što ste došli i naravno puno sreće u daljnjem radu. Hvala.